Vratimo tu rečenicu u širim, dakle, kontekst o čemu sveti Augustin piše, on jednostavno kaže, poveri prošlost Božje milosti, to u njegovu duhu i stilu znači ono sve što je dotad bilo grešno, da se time ne opterećujemo u životu, nego da prepoznamo da nam Bog u istinu te grijehe po svojoj milosti, ljubavi, oprašta i ispovijedi, time nas potiče na čest sakramenat sveti ispovijedi. Drugi dio rečenice je povjeri sadašnjost njegove ljubavi, ništa drugo ne znači nego redovit posjet nedeljom na svetkovi na svetom misu, jer tu nas Bog hrani svojom tijelom i krlju, dakle svojom ljubavlju koju je pokazao preko Isusa Krista za nas. I treće, budućnost njegove providnosti, a to je da se ne brinemo tjeskovno u životu, dakle previše, kao što sam Isus kaže, nego imajmo malo više povjerenja u Boga i sigurno će nam život biti smisleniji i bogatiji. Dakle, imamo dvije stvari. Prvo, poniznost u životu i povjerenje, neizmjerno povjerenje u Boga, kako je imao Isus u svog nebeskog Oca i zato je nas i spasio. Povjerenje kako je imala blažna djevica Marija, iako se sve činilo da će Isus završiti samo smrću, ona je imala povjerenje, Isus je završio uskrsnuće. Tako i sveci imali su povjerenje da se na ovom svijetu isplati živjeti dobro i pošteno i ponizno i malo, tako su postali veliki svijet. I još treća misao, rekao sam na početku pjevačima, to je od svetoga Augustina, tko dobro pjeva, dvostruko moli. Time nas, dakle, sveti Augustin neizmjerno, dakle, potiče moliti. Ne u pjesmi prije svega, nego naglasak je na molit, dvostruko moli. Time nas, dakle, sveti Augustin moli i potiče da nikad u svom životu ne posustanemo u svojoj vjeri, u svojoj molitvi. A posebno, dakle, on je to dobio, dakle, taj dar od svoje majke, znamo svi da je sveta Monika, njegova majka, 32 godine molila za njegovo obraćanje, na koncu se Bog uslišao. Dakle, Bog nije automat koji će odmah, kad mi izvolimo tri očenaša, uslišiti ono što mi hoćemo, jer Bog zna sigurno bolje od nas samih šta je nama dobro, šta nam je potrebnije u tom trenutku u našem životu i on uistinu daje, uslišava naše molitve, a to kada će biti nije naše ni znati, jer to je Božje, to je Božja stvar. Dakle, potiče nas dakle, da neizmjerno i neprestano molimo i da nikad ne posustanemo u molitvi. Evo, to su dakle te tri stvari koje možemo uzeti iz Augustinova života za sebe danas, to je prije svega život u poniznosti i skromnosti, druga stvar neizmjerno povjerenje u Boga i treća stvar dakle neizmjerna molitva. Evo, to sam želio večeras s vama podijeliti i još evo, tri stvari druge, zašto je Augustin danas, da kažem, aktualan, jer i danas postoje ljudi koji slijede svetog Augustina, redovnici, Augustinci. Prije svega, jer sveti Augustin je uvijek tražio istinu na svom putu. To i nama treba biti na prvom mjestu, ali Božja istina, ne naša ljudska. A to je ono što Isus kaže, tražite najprije Božje kraljevstvo, a drugo će vam se nadodati. Probit će Bog na drugo. Druga stvar, Augustin je bio uvijek vjeran crkvi i predaj, time potiče i nas da uvijek budemo vjerni crkvi, vjerni dakle onome što smo naslijedili dakle, od svojih, a na koncu vjerni u molitvi, što sam malo prije govorio, bez obzira ako molitva nam nije odmah uslišana, ako nas nađu neke nevolje, dakle Bog najbolje zna kada nama treba uslišati molitvu. Treća stvar koja zapravo zaključuje sve ovo, a to je Augustinova neizmjerna ljubav prema Bogu i čovjeku. A to je ono što je Isus sveo sve zapovjedi na jednu ljubav prema Bogu i ljubav prema čovjeku. Dakle, to je cilj i smisao našeg života, da u svome životu, kroz ovo što smo već rekli, kroz poniznost, kroz povjerenje i kroz molitvu, dakle, na taj način, kao slika Božja, dakle, mi ljudi pokažemo neizmjernu ljubav prema drugim ljudima, makar drugi ljudi ne znali nama uzvratiti ljubav i vrlo često nas ponižavaju, vrlo često i pričaju i tračaju protiv nas, ili nam čak još više čini zlo. Mi posebno takvim ljudima trebamo pokazati dakle, ljubav, milosrđe, zašto? Da se i ti ljudi spoznaju istinu, da se i ti ljudi kasnije mogu obratiti. Jer ako mi budemo poput njih, nismo ništa postigli, samo se stvori jedan krug zla iz kojeg ne možemo izaći ni mi ni oni, a onda ako mrzimo nekoga drugog sa strane koji nije blizu nas, dakle, mi u svom srcu zadržavamo djelične mržnje.
A onda tu svoje, dakle, srce i ljubav ne možemo pokazati ni prema najbližima kod nas, svoje zajednice, u svojoj obitelji, jer srce nam je ipak ispunjeno djelićem mržnje. I onda tu mržnju očitimo prema najbližima koji su možda najmanje zaslužili da se mi na njih iskalimo ili da ne pokažemo mržnju. Dakle, ljubav prema Bogu, ljubav prema čovjeku je ono što je, dakle, mi trebamo iskazati i pokazati jedni prema drugima. I tome, u tom uzoru svemu je Isus. Dakle, Bog, dakle, uvijek znati oprostiti drugome i uvijek drugome pružiti šansu za novu prigodu, za novi život. Amen. Hvala Isusu.